Kupio sam 120 markera za 2000 dinara. Dobro, i poštarina 400 dinara. Ajde da vidimo kako rade. Ovdje ću da iskiciram nešto, a ovdje ću da probam boje pre nego što nanesem ovdje da ne bi ovo što budem iskicirao sjebao s ovim bojama. Kica gotova, evo je ovdje, ostalo mi je samo lupacim još tu strange i... Uhu! Opa, gotovo, familijo, kako vam se čini, a?